Dobar dan svima. Prije nego što počnem s današnjom temom, htio bih se zahvaliti svima na svoj mogućoj podršci i svim oblicima podrške koju mi dajete i iskazujete. I posebno bih se htio zahvaliti na prekrasnim riječima koje ste uputili za mene i za moj rad na ovome kanalu. I samim tim ste dali odgovor na drugi dio naslova zadnjeg videa, gdje sam postavio pitanje koji je smisao svega. Smisao svega, odnosno smisao moga rada na ovom kanalu ste vi, jedino vi i nitko drugi. Tako da velika vam hvala svima. Kada izgubim smisao i volju raditi, uvijek ste tu vi da mi date neku dodatnu podršku i energiju i da nastavim dalje. Jer, kako reče jedan pretplatnik, nisam ni blizu svjestan da ljudima toliko znači nešto što je meni, evo, trenutno, što bi se reklo, najobičnija i jednostavna stvar. U početku nije nikako bilo, ali danas, nakon ovih 5 godina koliko radim ovo mi je sve više nego jednostavno i uživam na neki način u ovome. Uživam jer vidim da dajem nešto što ljudima znači i na čemu su ljudi zahvalni. Ono o čemu bi ja danas htio govoriti, da se ne uhvatim ove teme prekasno, je novi nevidljivi neprijatelj, gdje je i šta radi. Kada pričamo o agendi koja napreduje, odnosno ne ja, nego kada gledam druge ljude, ljudi uzimaju kao neku referentnu točku američke izbore, gdje će se to novo lice u obliku predsjednika vjerojatno uhvatiti u koštac sa nekakvim novim izazovima, što bi se reklo svjetskim, na nivou cijelog svijeta. Kakvi će, šta će biti, ne znamo, nećemo prognozirati, ali ova tematika o kojoj ću danas reći mislim da je važna, jer već po ne znam koji put govorim o njoj. Zadnjih 3 mjeseca pratim američke medije i pratim narativ koji se tiče novog nevidljivog neprijatelja. Pretpostavljam da je novi. Zašto pretpostavljam? Zato što sam još davnih dana na ovom kanalu 2 puta prezentirao brošuru na 60 i nešto strana koja opisuje novog vježbu pripreme za novog nevidljivog neprijatelja koji po vježbi nastupa 2025. godine. Pa sukladno tim informacijama pretpostavljam da je ova priča koja se gradi u Americi upravo novi nevidljivi neprijatelj. Dakle, pretpostavljam na temelju informacija šta će i kako će biti, vidjet ćemo u budućnosti. Dakle, o čemu se radi? U Americi je, ne znam kada, ali ja evo pratim od negdje 6. mjeseca svaki dan sve što se dešava i piše po tom pitanju, pa ću vam ukratko, znači nekakvim neutralnim pogledom i jezikom običnog čovjeka pokušati prezentirati šta se dešava, gdje je to otišlo i koje su moguće implikacije u budućnosti tih dešavanja. Dakle, najprije počelo, CDC je objavio nekakvu sliku, ne znam kada, ali stoji na njihovim stranicama, gdje se novi nevidljivi neprijatelj skače s nekakve ptice divlje na krave, goveda, kokoši, mačke i onda s tih svih bića skače na čovjeka. Dakle, po meni nije slučajno da se novi nevidljivi neprijatelj, ako to on stvarno jest, pojavio na farmama gdje se uzgajaju krave, gdje se proizvodi mlijeko, na farmama gdje se uzgajaju kokoši i proizvode jaja. Ako znamo da je njihov cilj kroz nekih par godina iskorijeniti proizvodnju mesa, dakle da tih farmi više neće biti ni mlijeka ni jaja u današnjem obliku, a oni već odavno imaju spremno, dakle ostaće nezadovoljena ljudska potreba, oni već odavno imaju spremno zamjensko meso, zamjensko mlijeko i zamjenska jaja koja su proizvedena u laboratoriju, upitne su nutritivne vrijednosti,
a zamijenit će ljudima okuse koji će im faliti. Pretpostavljam kakvi ljudi jesu, da niko neće reći ni A ni B u tom cijelom dešavanju, osim možda male količine ljudi i to na nekakav svoj specifičan način. Poanta svega ovoga je da, kako sam rekao, malo sam odlutao od teme, ali dakle to se počelo dešavati na tim farmama. Onda su zaraženi, pod navodnicima, najprije djelatnici koji rade tamo. Onda je to nešto skočilo s njih na njihove kontakte i cijelo vrijeme se impliciralo da se opet rade iste greške, da se ne testira dovoljno, da se dovoljno ne prate ti kontakti, što implicira digitalni nadzor. I onda je to sve skupa počelo se širiti na druge države. Znači prvo je bilo u jednoj, pa u drugoj, pa u trećoj. Danas mislim da je to na 6 država američkih i oni ne negiraju dokazano da je prijenos nevidljivog neprijatelja skočio s čovjeka na čovjeka, nego oni kažu da se to dešava, da se dovoljno ne prate kontakti i da se ta cijela situacija izmiče kontroli i da se to treba pojačati nadzor, odnosno da se trebaju pojačati ta testiranja. E sad, kako bi pokazao na neki način još malo funkcionalnosti, ove multifunkcionalnosti agende, ne mogu se ne osvrnuti na to da se trenutno je u tijeku provođenje ulaza i kontrole ulaza u određene velike skupine država i, kako bi rekao, kontinente, dakle u Europsku uniju i u Australiju, vjerojatno još neke druge države tipa Amerike, ali nisam za sada nigdje pročitao. Negdje je to uspješno, negdje je manje uspješno, o tome ću govoriti u sljedećem videu. Ja mislim da sam to pripremio i da ću to pripremiti za sljedeći video. Zašto sam to napomenuo? Dakle, ako imate sad potencijalni veliki oružani sukob, ako imate mogući terorizam, ako imate novog nevidljivog neprijatelja, paralelno s time se sprovode nadzori ulaza u države i skupine država, kako bi to nazvao, i velike kontinente poput Australije. I onda ako znamo da će se vjerojatno u budućnosti morati prije nego što ćeš putovati ući u nekakav takav subjekt, da ga bolje nazovem, morat će se dokazati i zadovoljiti svi oni parametri koje će nadležne institucije zahtijevati da bi kad uđe neko u tu državu bio siguran, zdrav, da ne bi bilo boleština, terorizma i tako dalje i tako dalje. Dakle, to se sve skupa sprovodi paralelno, ali o tome gdje se šta isprovodi, kako, na koji način, gdje je uspješno, gdje je neuspješno, obratit ću se sa informacijama, nadam se, u sljedećem videu. Eto, toliko od mene za danas. Lijep pozdrav svima, čujemo se i vidimo. Bok!